Evo, dobar dan svima. Na kraju, kao i obično, kultura dolazi na kraju, ali evo mi smo se tako dogovorili da je ipak važno u ovom uvodnom panelu reći nešto i o kulturi, premda je naravno uvijek naglasak na gospodarstvo, na ove svakodnevne stvari koje nas okružuju i na važnost, ali kulturna baština nas je nasljeđe. Ono što prošle generacije ostavljaju budućima je ono što nas zapravo određuje. I mislim da su evo i ovi skupovi unazad pokazali da jedan dobar dio programa uvijek se odnosi na kulturnu baštinu i kulturu, na identitet, na ono što nas određuje. Sutrašnji će program više manje biti posvećen ovim temama baštine, komunikacije, kulture, identiteta, što to danas znači, što se može sa novim tehnologijama napraviti na području baštine, ali evo na kraju, pošto da sumiramo ovaj dio, drago mi je da je dr. Skoko evo i napomenuo i posebno istaknuo tu baštinu kao nešto što nas određuje. To nije samo važno za nas, to nije važno samo za Hrvatsku, to nije važno samo u ovom kontekstu našeg razvoja i povezivanja Hrvatske sa manjinskim i seljeničkim zajednicama. To je danas doista važno Europi, to je ono što Europa živi. Ono što sam ja htjela ukazati evo ovdje na to da posljednjih desetljeća upravo zbog svega što se oko nas dešava, upravo zbog tih velikih društvenih globalnih promjena, ne samo tehnoloških, to podjednako ide u sve segmente, ali ove društvene i ovo što sada Europa prolazi, evropska kulturna baština sve više i više se nalazi u fokusu ne samo ovih kulturnih politika, nego društvenih politika, gospodarskih politika, strateških politika. Zato što je Europa prepoznala da je kulturna baština ono što nas određuje i da je kulturna baština zapravo ono što može spasiti identitet Europe. To što određuje, što može spasiti identitet Europe, sve se to odnosi i na nas također koji smo njen dio i sve se to može dodatno više ili manje prenijeti i prikazati i razraditi u ovom našem kontekstu. Kako u Hrvatskoj, tako i u ovom segmentu i ovim skupovima što ovdje radimo, u povezivanju. Jer baština je jedinstvena poveznica i generacijska, i identitetska, i gospodarska, i živa, ono što doista nas radi i razvija. To što je bitno i evo nekoliko riječi o tome kako se Europa danas odnosi prema baštini i to je sve što bi mi trebali primijeniti možda i malo više i malo bolje i iskoristiti naše potencijale posebno u tom području, jer kao i u drugim područjima ovdje je dosta toga što se može primijeniti i gdje mi možemo i puno se u tu Europu bolje uklopiti i iskoristiti te resurse koji se danas nudi, a to su taj europski okvir za djelovanje u području kulturne baštine koji danas identificira ili naglašava nešto što se zove cjeloviti pristup. A to je da je ta baština ona koja je resurs za budućnost, resurs koji je potrebno i čuvati, i unapređivati, i promicati. Resurs koji treba primijeniti i iskoristiti u današnjim aspektima i u današnjem vremenu. Naravno, kulturna baština, ono što se evo često i u našem prostoru poima kultura kao nešto u što treba samo ulagati sredstva i nešto što zahtijeva velika ulaganja, a nešto što možda nije tako potrebno. Da potrebno je. Svijet oko nas nam pokazuje da je potrebno, a i sve mogućnosti koje se danas nudu i svi ti njezini gospodarski potencijali pokazuju da se evo ipak može u tim okvirima nešto i gospodarski uložiti i dobiti od te baštine. Radi se o tome da je danas ta baština usmjerena na ljude, da nije dovoljno nešto sačuvati, nije dovoljno nešto konzervirati ako se te ne koristi, ako to nije živo. Onda je to bačeni novac, onda su to bačena sredstva. Baština su ljudi, baština je uključiti to u znanost, u obrazovanje, u edukaciju, revitalizirati nekakva zapuštena mjesta, stare dvorce koji više ne postoji, uključiti to u kulturni turizam, uključiti to u pametne gradove. Baština je uključivanje danas. Radi se i o suradnji, radi se o povezivanju, radi se o uključivanju i integralnom pristupu, radi se o digitalnim tehnologijama danas. Ovo je pokazalo kad su se evo i kulturne ustanove zatvorile,
koliko je važno da to bude i digitalno dostupno. Mi smo to evo uključili od prošlog kongresa te teme. Takvih stvari kod nas ima, nažalost, da ne pokazujem karte kao profesor skoku, Hrvatska je jako, jako daleko na toj ljestvici. Ali ono što je bitno i što je nažalost nedovoljno iskorišteno i što se nadamo evo baš pokazati ovim kongresima, da jako puno potencijala ovdje ima, da postoje brojne suradničke mreže i platforme, da je ta kulturna baština Hrvatske, evo koju ste malo vidjeli kroz fotografije profesora Skoke, nešto što je važno, ne samo na hrvatskoj karti, nego i na europskoj karti, na globalnoj karti. A nas tu još nema. I ono čega ima, kao neki suradnički portali koji ćete imati prilike vidjeti, od kojih su neki najveće europske platforme. Od Topoteka zbirka, od portala Znameniti HR u kojem sudjeluje konzorcij hrvatskih ustanova. To se nažalost ne koristi dovoljno u Hrvatskoj. A kamoli da se koristi u svijetu i kamoli da to sve što radimo i što se stavlja na raspolaganje upravo zato da se koristi i oživi, da bude stavljeno u funkciju. Ono što sam još htjela ovdje spomenuti, što mi se čini da u Hrvatskoj gotovo da i nije popraćeno, je da je ove godine u povodu Dana Europe, ujedno i 70. godišnjice Schumanove deklaracije, 9. svibnja predstavljeno nešto što se zove zajednička izjava. To je paneuropska izjava koju je pripremila Europska unija, koja se zove Kulturna baština, moćan katalizator za budućnost Europe. Znači ove godine u svim ovim problemima zajednička izjava u povodu Dana Europe i glavni resurs koji je prepoznat kao nešto što će tu Europu zaštititi i pokrenuti je kulturna baština. I to je nešto što su prihvatile sve evropske države i to je nešto što je danas u fokusu. Ta zajednička izjava je stavila upravo kulturnu baštinu u srce oporavka i oživljavanja Europe. Rekli su da je to najvažnija stvar. U ovom trenutku gospodarskih problema, pandemije, covida i svih drugih problema, evo rekli su da je kulturna baština, ali najvažnija stvar o kojoj ovisi zapravo da li ćemo sačuvati svoj biće i identitet. U toj izjavi je navedeno 7 načina na koje kulturna baština se prepoznaje kao katalizator pozitivnih promjena. Među njima spadaju iscjeljivanje Europe, među tima spadaju bit Europe, tu spada digitalna transformacija Europe, tu spada regeneracija Europe, tu spada iskusiti Europu i tu spada prihvaćanje svijeta oko nas. U tim područjima koje su prepoznate upravo se navodi da u današnjem životu je kulturna baština sidro i kompas. Sidro i kompas što je potrebno za sačuvati i korijene i identitet i tradiciju i što je potrebno za nekakav pozitivan i održivi budući razvoj, što je potrebno iskoristiti sve potencijalne baštine, što je u krajnjoj liniji potrebno i za blagostanje, kako pojedinca, tako i cijelog društva. Ja mislim potrebno razvijati u našim okvirima i da su posebno važni u ovom kontekstu povezivanja što radimo na ovim kongresima, Hrvata u Hrvatskoj, Hrvata u iseljeničkim i manjinskim zajednicama i evo da su to neke kulturne teme koje se nadamo će isto biti dalje prepoznate, nekakav ljepilo, katalizator, okupljač oko nekih novih aktivnosti i nadam se evo da će se i tu kroz ove teme gospodarstva i ovih drugih važnih društvenih, političkih i inih tema naći prostora evo i da se to područje ulaži i da se svi više uključe. Hvala.